Tvoja košulja plava, nek me sjeti, nek miše. Košulja plava, nek umjesto tebe diše. Sad kad te nema, neka uz mene stava. Jedino tvoje što imam, najdraža košulja plava. Direktno u restoran na večeru. Ljudi, idemo. U pol sedam je večera i poslije večera... Samo malo! I poslije večere idemo u hotel, tako da se tamo možete spremiti, preprati nešto sa strane, možeš izmeditirati. I iz hotela dolazimo tu, to ćemo se dogovoriti, ali da u pol deset svi krenemo iz hotela, ono je tu. Snimam dolazak ovo ono. Snimat će nas kamere. I onda dolazimo tu i kako dolazimo tu, tu nas snimaju, djevojke vrište, bacaju. Fosili proteklog su vikenda u gradskom parku Murske Sobote raspjevali preko 10.000 ljudi. Čini se da popularnost ove grupe godinama uopće ne jenjava, a u publici su bili i oni koji se u vrijeme najveće popularnosti nisu ni rodili. Slovenska euforija ni Fosile nije ostavila ravnodušnima. Nova mladost, nešto me škaklja dole. Evo, dobro je rekao moj kolega Marik, ovo je zaista jedna nova mladost. Jer naime, dogodilo se ono što bi mnogi ljudi htjeli da im se dogodi u životu. Spojilo se da u nekim već zrelijim godinama radimo ono što volimo, radimo to, ja mislim, dobro, uživamo u tome ko mala djeca, još uvijek se radujemo svim tim starim pjesmama i ovim novima koje smo danas ovdje premjerno izveli, i naša sreća je beskrajna. Prvih par redova su zapravo sačinjavali stvarno tineđeri, dakle to su djeca ko moja djeca, koji znaju sve pjesme, sve tekstove. Mislim da je sad došlo do onoga da njihovi roditelji vole se sjetiti tih stvari i sad im prenašaju ljubav prema tome. Onda recimo imam neke prijateljice koje imaju malu djecu pa mi kažu da tete u vrtićima puštaju najveće hitove novih Fosila. Mislim, možda ta nekakva dobra vibracija treba svima nama, pa su te pjesme opet isplivale. Na koncertu u Murskoj Soboti novi Fosili snimili su CD i DVD i promovirali dvije iz serije od 10 novih pjesama. Novi CD i DVD radnog naslova Kad Bog sve zbroji, na kojem su novi Fosili poput Vremeplova spojili dugo vremensko razdoblje u kojem su njihovi hitovi nastajali. Na tržištu će se pojaviti potkraj ljeta ili u rujnu. Izgleda
izgleda da smo se zaželjeli studijskog rada, diskografije, izgleda da smo se zaželjeli ovako zapravo lijepih trenutaka. Jer prije svega ovo što sad dajemo, osim što su izvanredne pjesme koje je Rajko napisao, ovo je puno emocija. I mislim da je to dobitna kombinacija, to je nešto što ljudima danas fali. I to se na svakom našem koncertu zapravo vidi. Lagano, lagano, lagano ljulje se. Lagano, lagano, lijepo je se. Zna za mjesto gdje za tugu ne znaju. Ja mislim da smo svi mi u Hrvatskoj više manje siti loših vijesti, loših ideja, svega, pa eto, mi smo zato i napisali pjesmu koja se zove Lagano, lagano i koja nam zvuči, kad ćete čuti tekst, kad malo pjesma zaživi, zvuči kao bajka. Znam za mjesto gdje kad bunje sjevaju, svi su sretni i na kiši pjevaju. Za pjesme na novom albumu Rajko kaže kako će teme biti socijalno ljubavne, poput Milene. O ljubavi piše istim žarom, kao i kad je bio mladić, jer ponovno mu cvjetaju ruže. A novi, i uopće ne sumnjamo budući hit novih fosila, posebno je optimističan. Tekst kaže znam za mjesto gdje za tugu ne znaju, gdje za suze ne znaju, gdje jedan drugom govore volim te. Možda bi rekla da je to utopistička pjesma, ali to je sigurno mjesto gdje bi svi mi u ovom trenutku voljeli biti. Bez žurbe, bez ovog potrošačkog mentaliteta, bez jala, ljubomore, zavisti. To je mjesto gdje svako od nas kad zažmiri htio bi se probuditi. Novi fosili osjećali su se kao danima najveće popularnosti, a i nas obratili u neka, za mnoge, srednja vremena. No nema mjesta nostalgiji, jer nakon kemije koja se osjetila u Murskoj Soboti, uvjereni smo kako se budući koncerti neće bazirati samo na starim dobrim hitovima. Rekao bih još nešto vrlo ozbiljno za emisiju. Drago mi je da me svi gledate.